Prošlo je 20 godina od vojne akcije kojom je oslobođena hidroelektrana Peruča. Na svečanom obilježavanju predsjednik Josipović čestitao je braniteljima i istaknuo kako je Peruča bila junačka akcija. Napomenuo je kako je ovaj zločinački naum srpskih paravojnih postrojbi spomenut u našoj tužbi za genocid i kako se nada da do takvog barbarstva više nikada neće doći. Predsjednik Josipović u društvu generala Gotovine položio je vijence, a poseban doprinos odlikovao je britanskog pripadnika UNPROFOR-a Marka Nikolasa Greya. Nakon što je Hrvatska slobodna država više od 20 godina, smo na neki način u prilici ući u najekskluzivniji krug evropskih zemalja. Mi ćemo to učiniti, pokazat ćemo kako Hrvatska jest, kako može i kako zna biti odgovorna i uspješna evropska država. Hrvatska je odrasla, postigla je neovisnost i postala jedna od nacija Europe. 20 godina poslije, to je nastavak, ovo je bio jedan logičan nastavak operacije Maslenica, što je izvela operativna grupa SIN. Trebalo je staviti branu Peruča pod kontrolu, jer to je bila jedna stvarna, realna opasnost.